Minen, poznat po svojoj arhitekturi, istoriji i užurbanom načinu života. Ali, iza svjetla grada skriven među drvećem malog šumarka, odvija se priča koju rijetko ko vidi. Crvena lisica. Hladne noći, prekrivač snijegom i ograničen izvor hrane predstavljaju ozbiljan test izdržljivosti. Borba za teritorij, mužac se sukobi u oči sezone parenja, dok ženke traže skrovište za buduće mladunce. U ovoj oazi prirode, da vam približili život noćnog lovca lisice, postavili smo kamere sa infracrvenim zracima za noćno snimanje.
Iako je Minhen veliki i modern grad, u njemu još uvijek postoji skrivena mjesta gdje priroda i divlje životinje opstaju. Ovaj mali šumarak udaljen samo nekoliko kilometara od centra. Dom je mnogih noćnih lovaca. Kako rekosmo na početku, kako bi još bolje upoznali, postavili smo kamere sa senzorima na pokret, nevidljivo oko koje otkriva tajne šume. Prvi noćni stanovnik koji se pojavio pred našim kamerama, očekivan lisce. Ove lukave životinje su prilagodljive i mogu preživjeti čak i u gradskim sredinama. Njihovo crvenkasto krzno i vitko tijelo čini ih jednim od najljepših predatora noći. Lisci su izuzetni lovci. Njihov sluh je toliko oštar da mogu čuti miša kako se kreće ispod snijega. Kreću se vrlo tiho i brzo, uvijek oprezne i uvijek na oprezu. Njihova najveća opasnost je čovjek. Priroda i grad mogu postojati zajedno ako naučimo da poštujemo njihove granice. Teritorij gdje su nastanjene lisice obični teritoriji za ostale životinje poput jazavaca, kune i lasice, našeg drugog stanovnika ove šume koji nam je se prikazao pred našim kamerama. Dok se noćni život završava i Minhen se budi, naši skriveni junaci povlače se u svoja skrovišta. Iza njihovog tajanstvenog svijeta ostaju samo tragovi u zemlji i snimci koje smo uspješno zabilježili na našim kamerama. Proljeće. Novi život u proljetnim šumama i livadama. Proljetno buđenje donosi obilnu hranu i sigurnost za mlade lisice koji po prvi put izlaze iz jazbine. Pratimo majku koja pažljivo čuva i podučava svoje znatiželjne mladunce lovu, igri i preživljavanju. Dinamične scene, interakcije mladih lisica dok istražuju svijet oko sebe, susret sa drugim životinjama od ježeva do jazavaca i ptica selica koje se vraćaju iz toplih krajeva. Mladunci ostaju sa roditeljima do jeseni, kada postaju samostalni i počinju tražiti sopstveni teritorij. Majčino mlijeko prvih nekoliko nedjelja. Majka ostaje u jazbini dok mužjak donosi hranu. Nakon toga slijedi polučvrsta hrana. Samo nakon nekoliko nedjelja majka počne donosi plijen u jazbinu
polusažvakani. Potom slijedi učenje lova. Od 8 do 12 nedelja majka i mužak donose živ plijen kako bi mladunce učili loviti. Lisice su oportunistički mesojedi i svaštojedi, koji love raznovrsan plijen kako prehranili svoje mlade i sebe. Njihov način lova i ishrane zavisi od vrste, ali najčešće love male sisare, ptice, gnizavce, insekte i povremeno hrane se voćem i biljkama. Lisice su poznate po svojoj lukavosti i prilagodljivosti u lovu. Koriste razne tehnike uključujući tiho prikradanje, visoki skokovi, zasjede i strpljenje i kopanje. Visoki skok karakterističan je za crvenu lisicu, posebno u lovu na miševe ispod snijega ili trave. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte ga i zapratite kanal kako biste saznali više o divljim životinjama koje žive u blizini ljudi. Vidimo se u sljedećem istraživanju prirode.